Kupio si vrećicu čipsa, platio si gotovo 3 eura, dođeš kući, otvoriš vrećicu i pola nje je prazno. Prva pomisao, opet su me prevarili. Iskreno, gotovo svi to pomislimo. Ali što ako ti kažem da taj zrak unutra nije prevara? Što više, bez njega bi gotovo svaki čips koji kupiš bio potpuno smrvljen. A ono što je zapravo u toj vrećici iznenadit će većinu ljudi. Vrećice čipsa već godinama izazivaju rasprave. Na društvenim mrežama ljudi objavljuju fotografije gotovo praznih vrećica. Mnogi tvrde da proizvođači namjerno pune vrećice zrakom kako bi ih izgledale veće. I djelomično to zvuči logično. Ali postoji jedna stvar koju većina ljudi ne zna. U vrećici gotovo uopće nije običan zrak. Da, dobro si čuo, to nije zrak, to je dušik. Dušik čini oko 78% zraka koji svakodnevno udišemo. Ali kada proizvođači pune vrećice čipsa, koriste gotovo čisti dušik jer je kemijski vrlo slabo reaktivan. Zbog toga ne reagira s uljima u čipsu kao kisik. Ako bi u vrećici ostao običan zrak, kisik bi počeo oksidirati ulje. To znači da bi čips puno brže izgubio okus. Postao bi užegao i više ne bi bio hrskav. Zato proizvođači prije zatvaranja vrećice zamijene zrak dušikom. Taj se postupak naziva pakiranje u modificiranoj atmosferi. Ali postoji još jedan razlog. Zamisli put jednog običnog čipsa. Prvo se isprži, zatim putuje pokretnim trakama, pada u vrećicu, vozi se kamionom 100 kilometara, netko ga istovari, slaže na policu, kupac ga stavi u kolica, zatim u automobil i na kraju ga doneseš kući. I sve to vrijeme čips je nevjerovatno lomljiv. Da nema plina u vrećici, većina bi stigla pretvorena u mrvice. Dušik stvara svojevrstan zračni jastuk koji ublažava udarce tijekom transporta. Ali sada dolazimo do dijela zbog koje su mnogi ljuti. Jer iako dušik ima važnu funkciju, ne znači da vrećica mora biti jednako puna. Postoji izraz koji većina ljudi nikad nije čula. Slack fill. To je naziv za prazan prostor unutar ambalaže. Mnogi misle da je svaka praznina u pakiranju prijevara, ali to nije točno. U mnogim državama propisi dopuštaju prazan prostor ako on ima stvarnu funkciju. Primjerice, štiti proizvod ili je potreban zbog tehnologije pakiranja. U SAD-u to jasno navode propise o takozvanom funkcionalnom slack fillu. Drugim riječima, ako prostor služi zaštiti čipsa, nije automatski obmanjujući. Ali čekaj malo, ako nije prijevara, zašto onda neke vrećice izgledaju gotovo prazno? Odgovor je jednostavan. Ne kupuješ volumen, kupuješ težinu. Na svakoj vrećici piše neto masa, na primjer 150 grama. Ako proizvođač isporuči manje od deklarirane mase, to je problem, ali većina vrećice sama po sebi nije jamstvo da će unutra biti više čipsa. To je razlog zašto 2 vrećice iste veličine mogu sadržavati različite količine proizvoda ako imaju različitu deklariranu masu. Postoji još jedna zanimljivost. Neki ljude misle da bi vakuumsko pakiranje bilo bolje. Ali dogodilo bi se upravo suprotno. Vakuum bi pritisnuo čips i gotovo svaki komadić bi puknuo. Drugim riječima, ono što izgleda kao prazna vrećica zapravo čuva sadržaj. Sljedeći put kada otvoriš vrećicu čipsa, vjerovatno ćeš ponovo pomisliti baš je puno praznog prostora. Ali sada znaš da taj prostor nije tu samo zato da vrećica izgleda veće. On pomaže sačuvati okus, produžiti svježinu i zaštititi čips od pretvaranja u mrvice prije nego što uopće stigne do tebe. A sada me zanima tvoje mišljenje. Misliš li da proizvođači ipak ponekad pretjeruju s veličinom ambalaže ili smatraš da je ovaj način pakiranja opravdan? Napiši svoje mišljenje u komentarima
I ako voliš ovakve priče o stvarima koje koristiš svaki dan, a nikada se nisi zapitao zašto su takve, pretplati se na kanal, jer u sljedećem videu otkrivamo zašto tipkovnica nije poredana po abecedi.